Ja sam Ena Čalović, imam 27 godina, bavim se šminkanjem 10 godina, sada već profesionalno. Radim sa mladenkama, radim kao savjetnik za šminkanje. Znači, kod šminkanja je najbitnije staviti dobru podlogu. Ne nanosimo je kistićem ili prstima. I boju pudera uvijek gledamo po boji dekoltea. Ti samo žmiri i opusti se kao da spavaš. I puder uvijek nanosim od sredine lica prema kosi. Pazimo na prijelaze. Ako već pogriješiš boju pudera, onda uvijek pogriješiš, uvijek izabereš svijetli puder. Tako da možeš lako poslije iskonturirati. Što manje pudera, puder nek bude lagani i prozračan. Ja ću ti napraviti jedan dnevni look, a kasnije ćemo ga pretvoriti u večernji. Reci mi, voliš jaču šminku? Kak se šminkaš inače? Večernji, jači. Jači? Jači, da. Naglasit oči, neki smoky eyes. Da. Mhm, dobro. Mislim da je bitno u šminkanju da je zlatno pravilo šminkanja, manje je više. Znači, osobno ne volim previše šminka jer mislim da je sve što nije prirodno da se sve vidi. Bitna stvar kod šminkanja je ta da naglasimo nešto što je na osobi prirodno lijepo, a sakrijemo nedostatke. Sad ćemo lagano stavljati korektor, to je kamuflaž posvjetljivač ispod oka. Lagano ga utapkati u kožu i s tim lice dobije totalno drugu dimenziju. Vidjet ćeš. Znači, korektor ili posvjetljivač, ja koristim posvjetljivač, stavljamo skroz uz nos i lagano radimo trokut do jagodične kosti. To možeš tapkati rukama, bit će bolje, bolje će se stopiti s kožom. Zatvori, lagano, lagani nanos na preko kapka, koji je ujedno i baza za sjenilo. Otvori. Uzmo, radiš trokut. I to sve u malim količinama. I samo nadodaješ gore. Isto tako i drugu stranu. Znači, bitno je kod šminkanja sakriti nedostatke, a naglasiti ono što je na osobi prirodno lijepo. I to je cijela poanta. Toka ćemo staviti malo svjetlije. Automatski otvara pogled. Sad stavljamo puder u prahu. Ja koristim HD, transparentni. On na koži kako fiksira, tako i stvori lagani film. Kružnim pokretima ga nanosimo na lice i sve u malim količinama, bitno je samo da fiksiramo puder i da nam se lice ne sjaji, malo više stavimo na čelo i na te zone. Kod šminkanja su dosta bitne i obrve, jako bitne, jer one daju licu jedan okvir. Imaš lijepe obrve, guste, tako da ću ih počešljati lagano prema gore. I ovaj prednji dio samo ću ti malo odrezati, da ih spojim sa sredinom, eto. A tamo gdje ti fali, upotpunit ću sa olovkom. Možemo i s kistićem i sjenilom, ja ću s olovkom. Samo da nisu nagli prijelazi. I nikad ne stiskat olovku. Uvijek samo blendaš lagano. Sada ću koristiti jedno svjetlo sjenilo sa česticama. Sedaj pasto zatvori gdje ću ti staviti preko cijelog kapka. Bazu za sjenilo
koristit ću zemljane smećaste tonove. Zatvori oči. Znači, bitno je da sjenčamo oko i da nemamo grubih prijelaza. To je cijela poanta. Znači, bitno je samo blendanje, to jest sjenčanje. Znači, na krajeve tamnije, a u kuteve ćemo staviti svjetlije sjenilo, isto da otvori pogled. Žminkat sam počela još kao djevojčica. U biti, prvo sam se zezala sa časopisima, tu sam skužila kako povećati oči jer sam crtala u modelima sa kemijskom, a i sama sam crtala lice. Tu sam skužila kako povećati oči, smanjiti nos, suziti lice, iskonturirati ga i onda sam to počela primjenjivati na prijateljicama u srednjoj školi i tako je sve počelo. Razlika između dnevnog i večernjeg luka je taj da je večernji puno jači, intenzivniji, pogotovo naglasak na očima. Znači, tu se možemo poigrati sa tamnim bojama. A dnevni look mora make-up izgledati prozračan, prirodan. Znači, bez previše, pogotovo na usticama njut, usne, sjajlo. Dok se za večernje možemo poigrati s crvenim ružem. Maskara. Samo jedan sloj, čisto da otvori pogled. Nanosimo cik-cak laganim pokretima i nastavljamo ju dole zato što se tako dobije efekt podočnjaka kad se maskara stavi dole, pogotovo za dnevni luk. Znači, samo cik-cak i prema gore stavljamo. Znači, staviti u oko bijelu olovku koja također otvara pogled. Gledaj gore, molim te. Lagano. Promijenilo boje breskve. S tim nećete pogriješiti sigurno. Samo da nisu boje zagasite. Moraju biti vedre, vesele. Evo, ja ću koristiti. Malo ću kombinirati ova dva. Možeš se nasmijati, pa i ne moraš. Stavljamo na jagodične kosti, skroz u malim nanosima. I blendamo, to je sjenčamo prema uhu. Znači, od početka jagodične kosti prema uhu sjenčamo. Na usne ćemo staviti blagi roskasti ruž. Možemo kistićem, a možemo i prstima tako. Samo zatvori. Tapkati. Kroz svoju, radeći ovaj posao, dobila sam dosta nagrada za najbolji make-up. Naš hrvatski poznati fotograf Damir Hojka izabrao me za fotosofiju. Tamo sam isto radila kao njegov asistent. Evo, to bi bio jedan dnevni look za svaki dan. A sad ćemo iz dnevnog luka prijeći na večernji. Znači, postupak je isti, ali koristim tamnije boje. Isto blendam, sjenčam. Najbitnija stvar je da nemate naglih prijelaza. I da sve dobro posjenčate i izjednačite. Zatvori. Pod večernjim make-upa je dosta bitno da ne naglašavate i oči i usta, jer vam u tom takav nos dolazi do izražaja. Znači, ili naglasite oči ili naglasite usta. Ima jako lijepe oči, pa mi je žao da ih ne naglasim. Za večernji make-up stavit ću joj crnu olovku u oči, to jest ne crnu, nego metalik. Radi mačkastog pogleda. Promijenilo isti stvar, samo ga stavimo malo jače, s tim da ću ja koristiti još malo crvenkastije boje. Radi kontura, da ih naglasim. Odlučila sam da je oči uokvirim tušem.
kao ću ga staviti, zatvori oči, idem od sredine oka prema van. Ovo sad ćemo staviti istu nijansu, samo što ću je malo još dodatno pojačati. Zatvori usne. I samo polagano uokviriti. Znači ja kad finiširam usne, onda se volim još malo poigrati s očima, izblendat. Kad vidim cijelokupan dojam zatvori. Znači kad sam stavila tuš, sjenilo, to se uvijek može još malo doraditi. Kako sjenila inače koristiš? Koje boje? Crni. Crni, samo crni. Za najveće, jel? Mhm. Ovo da se ne možeš nekako da griješiti. Dobila sam razne nagrade za šminkanje, kozmetike, dekorativne, preparativne kozmetike, putovanja, ulaznice. Znači, to je jedan večernji look. Možemo ga upotpuniti sa šljokicama, raznim pigmentima. Ja ću staviti šljokice. Voliš šljokice? Da, voliš. Dobro. Stavit ćemo ih malo, ove u bijelu. Zrmijem, samo lagano tapkati polo.